Ecco, è anche lì. Dakle, dugo sam lovac i ribolov. I nikada u svom životu nisam se bavio sa krivom. Da pače uvijek u skladu sa zakonom. Napominjem da, nažalost, nikad nisam lovio igluna i ne mogu se pohvaliti sa tako dobrim lovom. A ministar kaže u ribari da iglun ne može skočiti u ribarsku mrežu. Dakle, da lijepo sam kazao danas na konferenciji za medije i dao sam odgovor, pisan odgovor.